spanning dosta ovako zahtjevan spanning, gdje bi ostalo prilike 3 tjedna do tvog dvoboja sa Maldonadom, kako idu priprema? Isprak ostalo više od 4 tjedna, imam točno mjesec dana do samog meča. Pripremim do najboljem tijeku, žao mi što nije tu Javo Silva, ali bez obzira koji je borac, ja spremam za tog borca maksimalno, kao i za Maldonada. Pripremim do najboljem tijeku, pošto je boksač, jako puno treniram sa boksačima boksačkog kluba Velika Gorica. I ovim putem im puno hvala što mi pomažu, uvelike mi koristi i neke nove stvari sam naučio. Uz normalno svog boksačkog trenera Gorana Babića sam došao do stvari koje će donijeti mislim, najviše u ovom meču protiv Maldonada. Rekao si da ti je žao zbog Silve, ne samo da si gledao meč, nego si i pomagao na taj channel kao su komentator. Kažeš, malo ti je žao, vjerujem da ti je malo više žao sa tim da smo se vidjeli da bi ga prema onome prikazano i pobijedio. Pa bio sam dosta, kako bi se rekao, nabrijan za tu borbu i jako sam se spremao za to. Normalno, mali nog, little nog se ozlijedio, Sila je bio logična stvar koja bi se desila da uđe protiv Gustavsona. Gustavsona je odradio vrhunsku borbu i normalno pobijedio u toj borbi. Kod Cro Cupa si na sparingu, bili ste 8 godina ili čak i više, mislim, bio si mu ti sparing partner, ali sada ste došli opet surađivati, kako je došlo do suradnje? Pa mi smo uvijek u dobrim kontaktima, nema nikakve zle krvi što su drugi ljudi nagađali. Pozvao me da mu pomognem oko njegovih sparinga, sad njegovu sljedeću borbu K1. Normalno da sam pristao, pomoću svakom, tako i njemu. Došao sam odraditi sparing, ono koliko sam mogao. Već 2-3 tjedna spariram i ovom isto donosi puno toga kao i njemu normalno. Kako je bilo na sparingu? Jako kao uvijek. Reci nam, kako je potpisao za K1, dosta velika vijest koja je baš danas objavljena. Poslijem da ti smatraš da je to neka logičan nastavak nakon UFC karijere? Normalno. Mislim, Mirko nije u nekim poznim godinama da bi se stavio ovog sporta. Iz K1 je otišao praktički nedorečen. Znači, nije završio ono što je započeo po mom mišljenju i nadopunio je zapravo sami taj fight card neki koji se popunjava sada za sljedeće evente i za K1 finale. Sa svojim imenom je zapravo doprinio da se K1 vrati na one stare dane koje je bio prije. Fight Channel i proteklog vikenda ekipa Fight Channel bila u Stockholmu, također na razgovorima s UFC-em. Zaista svi govore sa biranim riječima o tebe i predviđujući da će dug ostanak u UFC-u naći svjetske MMA organizacije. Pretpostavljamo da ti to puno znači. No, ne puno znači. Ja sam potpisao novi ugovor na 5 borbi. Jako su korektni prema meni. Ja odrađujem svoj posao maksimalno što mogu. Imam uzajamne dobre kontakte i mislim da je to jedna dobra suradnja među mene i samog UFC-a. UFC u Hrvatskoj, evo neko vrijeme se već priča o tome, sad je bila Švedska pun pogodak, kako gledaš na takvu neku mogućnost? Pa Hrvatska je glavna takvih evenata, ne samo Hrvatska, ali cijela regija. Znači, Bosna, Slovenija, Srbija, Crna Gora, Italija, Mađarska, to sve zemlje koje su glavne tog sporta i vjerujem da i sami dolazak u UFC u Zagreb će doprinijeti puno samo regiju razvoja tog sporta, da će nam biti rasprodana vjerojatno isto u par sati kao svaka u Europi. Zadnje pitanje, opet da se vratimo malo na Maldonada. Treća bi ti to bila pobjeda u nizu, četvrta u zadnjih 5 mečeva. To te već vodi jako, jako visoko na nekoj ljestvici tih poluteškaša i UFC-a. Ne gledam tu borbu kao gdje će me staviti, gledam tu borbu kao svaku do sada. Znači svakog protivnika gledam kao moguću prijetnju za da bi izgubio borbu ili da bi se možda nešto drugo desilo, da bi me vratilo nazad. I svaku borbu gledam kao borbu za priliku za titulu. Da li imao 1, 2, 3, 4, 5 pobjede za redom, to zapravo, to će UFC odlučiti koliko trebam pobjede za redom da bi došao do titule. Ja gledam svaku borbu kao priliku koja će me dovesti do titula same. Svaki put smo od tebe vidjeli nešto novo, svaki put neki napredak, iznenadio se na svoju pozitivno, što možemo očekivati novo u meču protiv Maldonada, na čemu si dodatno poradio, razgovarali smo prije, rekao si da si fizički najspremniji do sada u životu. To je normalni slijed događaja što se tiče fizičke spremne i neke tehnike, nekog dorađivanja samog tehničkog dijela. Jer iz borbe u borbu borac bi svaki trebao raditi na napredovanju na samom sebi. Tako ja radim, tako da je to normalni slijed događaja, da sam dobro spreman, da sam tehnički bolji. Naravno da radim na novim stvarima, novim tehnikama,
koji bi doprinijeli u mom kompletnom asortimanu koji ću napraviti u samoj borbi. Igor, želim ti puno, puno sreće i nama zahvaljujemo ti na suradnji uvijek na Fight Channel i Fight Site. Hvala vama i svim slušateljima i gledateljima Fight Site-a. Veliki pozdrav od Deduka Pokrajac, Igor.